Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. I treći Sportikos za redom. Posvetili smo veliku većinu večerašnje emisije rukometu, jer u jeku je svjetsko rukometno prvenstvo u Egiptu koje je počelo 13. i traje do 31. siječnja. U našem studiju sa zadovoljstvom pozdravljam gospodina Darka Kovačevića, rukometnog trenera, nekad vrsnog rukometaša, aktualnog učitelja rukometnog kluba Osijek. Gospodin Kovačević, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Evo, kratki samo podsjetnik za ove mlađe gledatelje. Potekli ste iz Valpovu, Valpovačka rukometna škola. Došli ste u Osijek, igrali ste na desnom krilu, desnom vanjskom, vrsni ljevoruki napadač, prefinjen tehničar. U trenerskoj karijeri ste promijenili također nekoliko slavonskih rukometnih ligaša. Od listopada 2019. u rukometnom klubu Osijek trudite se, upirete sve znanje i trud da muški rukometni klub iz Osijeka vratite na staze nekadašnje prvoligaške slave. Ali evo, počnimo sa svjetskim rukometnom prvenstvom. Hrvatska rukometna reprezentacija i hrvatska rukometna sportska javnost je, eto, blago rečeno šokirana, ali doživljen je jedan stres. Zapravo, bolno prizemljenje, poraz od Argentine u drugom kolu drugog kvalifikacijskog kruga u Egiptu opasno visi prolazak dalje u četvrt završnicu. Poraz od Argentine od subote 19:23. Kako vi, evo, gledate, pratite cijeli razvoj, pogotovo hrvatske reprezentacije na ovom svjetskom prvenstvu u Egiptu? A prije svega, prije nego što komentiram taj dio oko naših igara na svjetskom prvenstvu, treba reći da mi Hrvati smo naravno takav narod, ili slavimo pobjednike ili pljujemo svi po onom ako se desi po neki poraz. Iz mog nekog kuta ništa pretjerano se nije promijenilo od onog drugog mjesta. Znači, to je ista ekipa s malim modifikacijama igrača, čak možda u ovom trenutku igrački i jača nego što je bila prije godinu dana. Isti je trener. Kada je osvojila srebrnu medalju na Europskom prvenstvu? Tako je, srebrnu medalju. Međutim, čini mi se da je veći problem bio to drugo mjesto nego ovo trenutno što se sad dešava. Uz svu kvalitetu, prije godinu dana smo imali puno sreće i možda nam je to čak i odmoklo u nekim situacijama, pa smo možda presmijono i prebahato ušli u ovo prvenstvo. I igrači i trener, kao i svi mi koji pratimo to, su znali kakav je raspored i utakmica, i ovo je možda, barem na papiru, bio nikad lakši put doći do četvrtfinala, pa samim time s tom jednom utakmicom do polufinala. Ali one probleme koje smo mi imali i prošle godine i možda zadnjih par godina, ovaj put su, kažem, možda zbog te opuštenosti kulminirale ovakvim nekim rezultatom i neuvjerljivosti od samog početka i od prve utakmice sa Japanom. Eto, malo kratko, taj put, prva kvalifikacijska skupina, objektivno na papiru najslabija, najmanje zahtjevna. Zapravo, očekivalo se da će Hrvatska lagano prošetati, čak stići odmoriti svoje glavne igračke snage. Nezaličeni Karačić, umorni, istjeđeni Duvnjak i roviti Cindrić koji je i otpao. Protiv Japana prvo upozorenje, prvi žuti karton, tako bi se reklo, neodlučeno, spašeno u posljednjim trenucima sedmercem iskorištenim Ivana Čupića. Poslije toga Angola, Bahrein, Katar. Euforija je lagano rasla, ali očekivalo se realniji, ne pesimisti, nego realni procjenitelji i stručnjaci ili navijači su upozoravali na to da će nailazak na prvu ozbiljniju, pod navodnicima, reprezentaciju, trkački moćnu, a kamoli kreativno nadahnutu, moguće da će biti bolan. Naletila je čak i Argentina koja je u strašnom usponu, ali nas je bolno prizemljila. Dati samo 19 pogodaka Argentini, ne može se očekivati pobjeda. Pa, istina, međutim, ajmo reći, neko opravdanje za tu cijelu priču je da
generalno u zadnjih 20 godina mi imamo problema sa reprezentacijama tog tipa. Znači, to je već prvo trebalo biti upozorenje. Se sjetimo prošlosti, Egipat, Brazil, pa ta ista Argentina 2003. Znači, to su reprezentacije koje nam, nažalost, nama ne odgovaraju. A naša svijest po pitanju utakmica je takva kakva je, pa mi mislimo i dalje, nakon svega toga, da ćemo mi takve reprezentacije riješiti lagano, što normalno nije baš tako jednostavno. Bacati one neke izjave da svi igraju rukomet, ja neću, jel? To ipak nema veze. Mi smo trebali kroz tih četiri utakmice iskristalizirati tko šta može. Ako već na pripremama nismo imali dovoljno vremena, jer pripreme su bile takve kakve jesu. Jedan dio se uključio poslije nove godine koji su bili na Final Fouru. Nismo imali puno utakmica, samo jednu, na drugu nismo otišli zbog COVID-a u Španjolsku. Te utakmice smo trebali iskoristiti za uigravanje nekih igrača koji su možda zalog naše budućnosti. Pogotovo što, a to je već bila procjena vjerojatno stručnog stožera, smo poveli neki igrače koji su bili povređeni i to na ključnim mjestima. Znači, od Karačića dobro, Cindrić nije bio povređen, ali ima problema zadnjih godina, jel tako, kako on igra, to nije uopće čudno, ali u kontaktu je non stop. Ko ti je zlatno moćniji fizičkih suparnika? Tako je, tako je. A i to su sva tri naša igrača, i Duvnjak manje, ali i Karačić i Cindrić koji igraju s puno kontakta. I čini mi se da smo išli na taj rizik, nekad se rizik isplati, jel, pa ostanu svi zdravi, a nekad se sa nekim povrijeđenim igračima rizik i ne isplati. I ovaj put se to nama desilo. I koliko god je odličan igrač, ja ga cijenim i možda je trebao prije dobiti šansu Janko Kević, koji je stvarno odličan igrač, debitant biti u 34. godini, to baš nije po nekim mojim mjerilima da bi trebalo biti. Postoje uvijek dobri i loši igrači, ne stari i mladi, ali mislim da se ipak ne moramo gledati 5 godina unaprijed, ali ajmo nekad gledati godinu, dvije unaprijed, pa povesti igrača od kojeg ćemo imati koristi nakon određenog vremena. Iako isto je tako činjenica da je možda ovo jedna od bolje sastavljenih reprezentacija, barem po mojim nekim mjerilima, stvarno je spoj mlađih, starijih igrača i kvalitetnih igrača, kvalitetnih mladih igrača. Međutim, mi smo od prve utakmice, pa vjerojatno i taj neki start protiv Japana, koji možda da je bio bolji u prvih 10-15 minuta, možda bi i Červar drugčije reagirao. S obzirom kako smo krenili, čini mi se da se spašavalo svim mogućim sredstvima bodovi. Evo, spomenut ćemo samo da ne ovisimo sami o sebi za taj prolazak željeni u četvrtfinale. Hrvatska će nakon dugo, dugo godina možda ili najvjerojatnije završiti svoj put u kvalifikacijskoj fazi svjetskog prvenstva, jer upravo u ovim trenucima igraju Argentina i Katar. Da podsjetimo stanje na tablici, da je Danska već osigurala jedno od prva dva mjesta koje vodi, odnosno prvo mjesto, ima 8 bodova nakon 4 susreta. Druga je Argentina sa 6 bodova, treća je Hrvatska sa 5 i četvrti je Katar sa 4 boda. Da se malo vratimo na te reprezentacije, balans starijih, iskusnijih, prekaljenih i mlađih igrača, ali ipak od početka je bilo, ajmo reći, nekih nelogičnosti, je sad najlakše na izbornika Červara, ali poveo je čak 4 pivota od kojeg jednog stalno drži na tribini, jer samo 16 igrača može ići u zapisnik, ovi ostali su na tribini. Evo, za današnji susret protiv Argentine ponovo na tribinu vratio Šipića, kružnog napadača, i Kevića, debitanta vanjskog igrača. Vratio je Brozovića i Kevića, a na tribinu je otišao Šarac. Da se vratimo opet u Argentine, ipak prvih 11 minuta prvog poluvremena i prvih 15 drugog poluvremena Hrvatska nije zabila gol. To je očigledno dokaz bezidejnosti, ali i neuigranosti, nikakve imalo smislenije, organiziranije akcije, manje ili više šablonske ili kreativne, za zabiti gol Argentini. 19 golova je puno premalo.
Pa je, u svakom slučaju je. Čini mi se da je tu veći problem. Ja moram priznati da sam ja pobornik isto više obrane, da napad, pogotovo kad takve igrače imaš, ne bi trebao biti problem. Jel? Međutim, izgleda da je bio problem što se nisu uigravali kako treba, očito, nismo bili tamo. I doista se u filmskom brzinom su se igrači mijenjali unutra van, tako da u toj nekoj situaciji mislim da nije uopće čudo što smo zabili 19 golova. Jer na takav način, kad prvo, da li stariji ili mlađi igrač, on mora imati povjerenja u sebe i u trenera da ga neće promijeniti nakon jedne ne znam, loše dodane lopte ili jednog promašenog šuta. Čini mi se da, gledajući onu utakmicu protiv Španjolske, gdje se otprilike znalo da će to igrati, ne znam, Duvnjak, Cindrić, jedan od ljevaka bio to Martinović ili Šebetić, da se nekim igračima premalo dalo šanse, a onda se u trenutku kad je i starijim igračima teško, kad voda dođe u uši, kako će mladi igrač, ako neko u njega ne vjeruje, ako nije imao dovoljno minuta, odlučiva takve stvari. No? I onda se ide iz greške u grešku i dolazimo do 19 golova. No? A vjerovatno, i mislim da je Lino Červar pobornik toga bolje obrane, a manje posvećuje. Barem takve ja informacije imam. Pa je onda to kulminiralo na toj utakmici. Evo, samo da spomenuo, znači Hrvatska ne ovisi o sebi. Upravo je u tijeku utakmica između Argentine i Katara. Argentina ukoliko pobjedi svakako je druga. Hrvatska ispada. Tek ako Katar dobije Argentinu, Hrvatska bi pobjedom večeras od 20 sati 30 minuta u Kairu protiv Danske uhvatila taj zadnji vlak, zadnji vagon, zadnjeg vlaka za četvrtfinale svjetskog prvenstva. Evo, mi ćemo samo pogledati nakon ovog bolnog poraza protiv Argentine što su rekli naš reprezentativac Marino Marić i izvolen Klino Červar koji je na vruće onako odmah nakon poraza od Argentine u televizijsku kameru izjavio da daje neopozivu ostavku, a evo u ovom svom obraćanju se nije uopće dotakao te svoje izjave, nego najavio utakmicu večerašnju protiv Danske. Pa pogledajte ove izjave. Pa eto, poslije Japana sam probao neke stvari objasniti, mislio sam ajde, to je jedna utakmica i neće se ponoviti. Ali igrali smo, mogu reći da smo igrali dobro, bilo super, došlo samo pouzdanje, Bahrein, evo ga, Argentina, imali smo mi u glavi svi, svi smo imali u glavi da dolazi Argentina i da je oni, a i ta neka je tradicija, sve ti je nešto ti govorilo da će biti teško. Ali da ćemo krenuti utakmicu sa 5-0, znači u minusu, nismo jednostavno nisam mogao zamisliti da ćemo drugi gol zabiti tek u 13. minuti. I tu je bio ključ cijelog problem cijele utakmice, naš napad bio. Znači možemo mi sad pričati obrana ovako onako i jednostavno da zabiješ Argentinu 19 golova premalo je. Isto kao što prošle godine protiv Španjolske zabiješ final 20 golova, malo je. Tako da sigurno tu leži problem, naša neučinkovitost. U nekim trenucima kad te stisne rezultat i kad krene, znači taj neki stres i panika, jednostavno nismo isti igrači ko kad vodimo 3, 4 ili 5 razlike. Znači sigurno je stvar u nekoj psihologiji i desi se sigurno neka blokada i koju ja ne znam kako mogu objasniti, jednostavno nemam sad pojam kako da vam to objasnim, ali jednostavno zakazali smo u napadu i nedostajalo nam je i nekih akcija i šuteva sa izvana. Vidjeli su u početku da su se oni dobro pripremili, zatvorili su totalno znači igru na crtu, ovo 2-2 što smo pokušali igrati, znači duplali su, blokirali su. Probali smo koliko smo mogli, znači mi pivoti to i razbiti zonu i sve, ali jednostavno nedostalo je tog šuta. Možda moja neka procjena sad, možda ne znam, možda ja isto pričam gluposti, ali jednostavno i tih lakih golova. Možda koja kontra, polu kontra i da smo okrenuli stvarno naš mlin, sigurno da bi bilo bolje. Ali jednostavno, znači uvukla se negativna energija i nakon prvog poluvremena smo
nakon prvog poluvremena smo bili u egalu i mislili smo da će sve to promijeniti, ali jednostavno, eto. Evo, sad imamo sastanak. Pa gledajte, ja kao igrač ove reprezentacije, znači mi smo svi profesionalci i volimo ovo što radimo i prije svega drži nas jedna ljubav prema reprezentaciji i želja da sve uveselimo, prvenstveno sve nas i sve ljude koji to prate. I naravno da nam je svima nam je žao što je ovako ispalo i kako ovo ide, ali sada ja komentiram šta je izbornik rekao, jednostavno, znači čovjek je možda u tim momentima tako reagirao, rekao i Bože moj, znači mi smo svi ljudi, svak možda traži opravdanje negdje drugo, ali ja osobno mogu govoriti za sebe, znači da smo ono kolektivno podbacili i sad da se uvlačim u te neke priče, znači jednostavno profesionalac sam i ne bih htio stvarno da se sad bavimo tim nekim ono što bi rekli čaršijskim temama. Tako da to je moj stav, a sad šta će se dalje dešavati, naravno, to je na odluci izbornika kako ćemo i cijeli stav, kako će se odvijati ova situacija, kako će biti atmosfera, ali mi igrači smo svjesni opet šta smo napravili i opet smo svjesni da imamo opet još jednu šansu. I naravno, vi mediji, naravno da sve to pratite i to je normalno da ćete se vezati na sve izjave svih ljudi, to ja vas sasvim razumijem i ne mogu ni vas kriviti, ali isto tako mi smo svjesni kakav smo mi mentalitet kad je super, znači onda smo ono, kako bi rekli, sve ide super, kad je negativno, odmah upiremo možda prstom u nekog drugog. Tako da ja ću recimo svojim primjerom reći da sam recimo i ja jučer možda podbacio u mnogim segmentima igre i to je moj domen na kojem mogu pričati. Normalno da na tome radimo, očekujemo da ćemo bolje igrati nego što smo igrali u utakmicu ovdje. I treba se pozitivno misliti, treba se izvući pouke iz ove i pokušati sa ovo što imamo maksimalno odigrati i pokušati se suprotstaviti svjetskom prvaku. Eto, to je. Pa uvijek može se, samo se treba platiti cijena, a to je da trebamo dodatni napor napraviti, moramo mnogo bolje odigrati u oba bazna stanja, dakle i u obrani, i u fazi napada, u tranziciji, vraćanje brzo, imamo puno tih zadataka koje moramo mnogo bolje napraviti nego što smo napravili protiv Argentine. Pa je, ja sam rekao i kad smo počeli prvenstvo da, mislim, čak se predaje previše važnost ovom prvenstvu. Mislim da ovo prvenstvo ne zaslužuje takvu važnost jer to je posebno prvenstvo gdje nisu ravnopravni uvjeti bili za sve reprezentacije. Neki su bili u izolacijama dugo vremena, nisu igrala se nacionalna prvenstva, a time znači da nisu došli igrači ovdje u maksimalnoj formi, u takmičarskoj formi. Za razliku od drugih koji su to igrali redovna prvenstva, pripremali se cijelu godinu praktički i to je velika razlika. Mi smo fizički dosta hendikepirani, nismo u punom treningu naravno jer smo bili i izolirani, u izolaciji dosta i radimo ono što radimo. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav svim gledateljima Osječke TV. Ja sam Marin Šipić, igrač Hrvatske rukometne reprezentacije i pozdravljam sve gledatelje Osječke televizije. Ja sam Domagoj Dunjak, kapetan Hrvatske rukometne reprezentacije. Lijepi pozdrav svim gledateljima Osječke televizije. Gledatelji Osječke televizije, evo čuli ste izjave Marina Marića i Line Červara. S nama je i dalje Da Kovačević, bivši rukometaš, dugogodišnji rukometni trener i aktualni trener rukometaša Osijeka. Gospodin Kovačević, što vi kažete? Evo u ovim trenucima na poluvremenu Argentina i Katar 13:12. Hrvatska je još uvijek na životu, još se drži na aparatima. Znači Katar, da podsjetimo, Katar bi morao pobijediti Argentinu i otvoriti priliku Hrvatskoj da večeras od 20:30 u Kairu pobjedi svjetske aktualne prvake Dance, koji također imaju dosta izostanaka i tako se na mala vrata plasirati u četvrtu završnicu. Ipak dosta toga nešto ima, previše improvizacije do sada bilo u redovima hrvatske reprezentacije, dosta povike na nekako nedosljednog izbornika Linu Červara koji je dosta miksao
pomalo i nelogičnih stvari. Može li se ponovo sve to, ta improvizacija, gurnuti po tepih da se nekako ponovo izvučemo? Pa, teško je sad tu biti pametan. Znači, ja sam rukometaš. Ako nekome bi trebalo biti stalo da mi budemo svjetski prvaci i imamo najviše koristi od toga, to smo mi rukometaši. Znači, korist od pljuvanja nečega ne vidim preveliku. Znači, veselim se, radujem svakoj pobjedi, svakoj medalji. Međutim, nikad nije ni crno ni bijelo. Znači, mi možemo proći ovo sve. Znači, Katar može pobijediti Argentinu. 50-50 barem. Mi Dansku možemo pobijediti kad smo u nekom najboljem tonusu. Mi možemo osvojiti zlato ako prođemo. Imamo takvu ekipu. Ali neke stvari će i dalje ostati iste. Opet će, sad ćemo gledati crno, a onda šta ako se to desi? Da mi dođemo u polufinale, da se borimo za medalju. Šta ćemo? Sad svi oni koji su kao pljuvali, reći ćemo, nemate pojma. Nemate pojma. Znači, mi smo takav narod, ili ovako, ili onako. Ja kažem, nije ovo toliko crno. Dešavalo se i drugim reprezentacijama ozbiljnim, a ja i našu reprezentaciju smatram za ozbiljnu, da je imala na nekom prvenstvu kiks. Ja se slažem sa Čerorovom ovom izjavom koju on rekao da ovo svjetsko prvenstvo ne treba biti posebno prvenstvo. Slažem se s time. Ove godine trebaju biti olimpijske igre koje su trebali biti prošle godine. Mi imamo kvalifikacije, vrlo teške kvalifikacije sa Francuskom i Portugalom gdje idu dvije reprezentacije na olimpijadu. I kvalifikacije su usput u Francuskoj? U Francuskoj, koje su možda u ovom trenutku bitnije. Međutim, ako je to tako, ako su to izjave našeg izbornika, pa zašto ovo prvenstvo onda nismo iskoristili da nekim mladim igračima damo veću priliku, pa da onda imamo zalog za kvalifikacije na kraju kraja, da vidimo na koga možemo računati, a na koga ne, pa isto tako i za olimpijadu. Moram vas pitati, gospodin Kovačić, igrali ste desno krilo, ali dugo i na desnom vanjskom, obzirom da ste ljevoruki rukometaš, igrate ljevom rukom. U prvom susretu protiv Japana je pogotovo to možda veliku većinu i navijača, ali i stručnjaka bolo u oči, tako da kažemo. Pored toga, Ivan Čupić je dugogodišnji vrsni svjetsko najbolje krilo. Osvajao je Lige prvaka sa više različitih klubova u inozemstvu, naravno ne u Hrvatskoj, ali je veliku većinu utakmica odigrao na desnom vanjskom, dok su po vokaciji vrsni i mladi vanjski igrači kao što su Martinović, koji već par sezona je sjajno igra u jednoj njemačkoj Bundesligi, najboljoj svjetskoj klubskom natjecanju, bio na klupi. Kako to uopće usporediti? Kako to posložiti, ako je to ovako neko ad hoc rješenje koje nije uigravano. Evo, čuli smo i Marina Marića, koji je vrsni pivot. Imamo četiri pivota na raspolaganju. Pivoti su nas spašavali sve do Argentine, ali onda argentinski izbornik, španjolski stručnjak, naravno snimio tu situaciju na kružnom napadaču Marina Marića, odnosno i Musu i naše kružne napadače potpuno odsjekla. Koliko su te, eto, niz nelogičnosti koji se nije mogao vječno pokrivati nekom improvizacijom? Pa, to je taj problem, recimo, u kojoj cijelo vrijeme barem jedan veći dio rukometaša između sebe priča. Znači, to su situacije koje mi možemo reći da Čupić to može igrati. Čupić je to igrao u Medveščaku jedno vrijeme, igrao je, ne znam da li je igrao u Skoplju. On to može igrati, međutim, to logike nema. Logike nema. Pogotovo ako ćemo se opet vratiti na istu izjavu da ovo nije važno prvenstvo. Da smo doveli dva još uvijek dovoljno mlada desna vanjska. Ja pretpostavljam, možda mi griješimo, da je Čupić na nekom treningu igrao tog desnog vanjskog, uigravajući se za ovo svjetsko prvenstvo. Međutim, neku preveliku logiku za danas, sutra i preko sutra tu nema. Mislim, ja ću ovako reći za Linu Čerora. Znači, dvije stvari su meni važnije od tih taktičko-tehničkih njegovih stvari. U kraju krajeva, on je izbornik, on ima 8 medalja, a nemam ni jednu. Uz dužno poštovanje. Medalje ne može niko sporiti, uzeti i nikad neće moći. Tako je. I sad mogu pametovati ili ne pametovati. E, jel ovaj treba igrati?
on je trener, on odgovara za rezultat. On ima iza sebe ime, knjigu, seminare, ne znam, dugogodišnje iskustvo vođenja reprezentacije. Međutim, dvije stvari su vrlo važne. Prva je da je sportašu, treneru, znači sportu je većinom problem kad je reč dosta. Uvijek sportaši imaju, ne samo Lino Červar, svi. Znači od toga kad prestaješ igrat, pa igrač duže igra nego što bi trebao, pa ono sve dobro što je napravio popljuje, tako isto s trenerima. Isto ili treba, kompromitira, blago rečeno. Kompromitira sve ono dobro. I druga stvar je što je nedopustivo da trener koji je sa igračima jednom godišnje po 15 dana, ali to su već ljudi s kojima je on dugo, da to je stvar opće kulture. Ne znati imena. Ne znati imena. To za mene nema opravdanja. Nema. Sve ostalo može biti ovako, može se neko slagati. Jel dobro da Čupić igra, jel dobro da igra Kević desnog vanjskog, da Hali ili Aganjac igra. On je trener, on će na kraju krajeva o tome. Međutim, ne znati imena nekome. Da, što je vrlo vidljivo u time-outu na hrvatske reprezentacije, da se ne zna ko je, igra, ko ulazi, ko izlazi, koja akcija se igra i sve skupa. Evo samo ćemo reći da je trenutno na poluvremenu Argentina-Katar 13-12. Argentinci su uvjerljivo vodili, ali evo još uvijek znači su neke nade moguće da do kraja utakmice koja je u tijeku drugo poluvreme Katar iznenadi Argentinu, skoči na 7 bodova. A eto, Hrvatska, odnosno Katar skoči na 6 bodova, a Hrvatska onda pobjedom večerašnjom protiv Danske ipak uhvati taj zadnji vagon zadnjeg vlaka. Eto. Gospodin Kovačević, da sad malo ostavimo na stranu hrvatsku reprezentaciju, pratite i ostale reprezentacije. Evo samo da kažem da su u ostalim skupinama plasman u četvrtfinale izborili Francuska i Norveška, Švedska i Egipat i Mađarska i Španjolska. Možda, da li je za vas malo iznenađenje Mađarska koja ima maksimum 8 bodova nakon 4 susreta koja se boduju. Mađari su se, čini se, konsolidirali i u susretu sa Španjolcima će odlučivati o prvom i drugom u toj skupini. Ovo ostalo je zapravo očekivano, domaćini Egipat koji su, možemo reći, slobodno temperana mina za svakog u nastavku ovog svjetskog prvenstva. Pa da, to je u stvari većina tih reprezentacija, to je, da računamo i kod nas, da će to biti Danska i nadam se uz Dansku i Hrvatska kao osma. To su većinom reprezentacije koje se očekivalo. Znači, može biti jedino malo iznenađenje Mađarska, ali sve one priče koje su išle zadnje vrijeme da Mađari dobro rade, da imaju dobru mladu generaciju i to očito u ovom trenutku donosi rezultat. Možda je još netko, nije veliko iznenađenje, ali je iznenađenje Švedska koja je došla sa bez dosta igrača na ovo prvenstvo, pa se očekivalo ipak da s ovima kojima je došla ne bi mogla, jer tu su bili Slovenci koji imaju izuzetno kvalitetno. Možda je to malo jedino iznenađenje. Ja sam prije očekivao da će biti Slovenija, a ne Švedska, s obzirom na igrače koje je dovela na ovo svjetsko prvenstvo. Možda samo kratko ovako neka paralela, ako je uopće moguća, između Mađarske i Hrvatske. U Mađarskoj su godinama ulaže se u nekoliko vrhunskih evropskih sanitim i svjetskih klubova. Tu je Vesprem, tu je Pik Seged i ostali ti klubovi. Puno se ulaže u rukomet. Ove godine hrvatski prvak PPD Zagreb, koji bi trebao biti, da kažemo, ogledalo reprezentacije, izvorište reprezentacije, koji zapravo znamo da vodi gospodin Gobac, izvršni dopredsjednik Hrvatskog rukometnog saveza, neki bi rekli siva eminencija i čovjek koji vodi sve i sjene u Hrvatskom rukometnom savezu, navodno i tako, ali PPD Zagreb ove godine u Ligi prvaka bez jednog boda, mijenjali su trenere, potrošili su Igora Vorija, sada je Vlado Šola, dvije igračke hrvatske rukometne legende, ali PPD Zagreb na dnu svoje skupine Lige prvaka, to ipak ne može biti slučajno bez obzira što su oni skupili mnoštvo mladih perspektivnih igrača. Pa, ajmo to gledati ovako, bez obzira na sve, Zagreb je dugi niz godina imao proračun dovoljno velik da može sastavljati ekipu. Da li se tu griješilo, ne griješilo, opet možemo se slagati, ne slagati zadnjih par godina s dovođenjem igrača, ali je imao financije. Međutim, čini mi se da zadnjih godinu, dvije,
je to isto postalo problem. Znači, ne ide nešto vječno. Mađari su to složili puno bolje i naravno nakon sad to je sad već možda već i, nemojte me sad uzeti točno, ali možda već i 10 godina kako oni su odredili sportove prioritete i kojima su dali sponzore, novce i oni rade. Znači cijela Mađarska prva liga, nisu to samo PIK Seged i Veszprém, nego cijela Mađarska liga, ti klubovi imaju neke proračune koje su nama nezamislivi. Tamo igraju vrhunski internacionalci, ali očigledno uz njih stasavaju i domaći mađarski potencijali. Uvijek uz kvalitetu, ako ćeš ulagat, dođe to na naplatu da dobiješ i svojih igrača. Kod nas, evo i nakon 30 godina od kad smo dobili državu, mi sport nismo uredili kako treba. Kod nas se i dalje ne zna, nema jasna pravila igre, nećemo odrediti, a ja sam to, evo, recimo, takav tip kao što Mađari rade, predlagao tu u Osijeku prije 10 godina i više da se uzme 5 sportova i da ih se gurne, ne da se drugima ne da, daleko od toga, ali da ne budu svi u prosječnosti. Na kraju su svi u prosjeku. Osijek je ogledalo svih ostalih gradova, ne možemo sad reći da je u nekom drugom gradu drugačije. Znači, preširoko se ide u sport, previše udruga, ne znam, 100-150 udruga na spisku grada Osijeka i vi onda nemate ni jedan sport koji uopće može doći u konkurenciju, ne da pričamo o evropskim, nego o hrvatskim prilikama. Tu isključujem nogomet, ali koji je isto tako procvjetao kad je privatni kapital ušao u njega. Međutim, mi ostali manji sportovi nemamo tu mogućnost da nam, jer nam uređeno, zakon o sportu nije uređen tako da bi to sve funkcioniralo. I naravno da onda ni sport, pa tako isto i taj PPD Zagreb, gdje pretpostavljam da više ne dobiva toliko novaca od grada Zagreba i onda ne možeš dobivati ni igrača koje želiš i onda se to osjeti na rezultatu. Evo, da nastavimo u tom smjeru. Ženski rukometni klub Osijek, klub duge, bogate tradicije, evo već drugu godinu najmanje ima sređenu tu logistiku, organizacijsku. Posložili su se i odmah su se ponovo vratili u prvoligaško društvo i sad su streme ka gornjem domu hrvatskog ženskog rukometa. Kakva je situacija u rukometnom klubu Osijek muškom, koji također ima dugu tradiciju, ne tako bogatu trofejima kao što ima ženski rukometni klub, 2 pokala osvajača kupa, pobjednica kupova ŽRK Osijek. Vi ste se, kao što sam rekao na početku emisije, u listopadu 2019. Iz Požege prihvatili poziv koji se ne odbija, rekli, vratili se u RK Osijek na trenersku funkciju. Kakva je trenutna situacija? Došli ste punog srca, srcem, ali evo sad u međuvremenu je razum morao prevladati sve to, tako kažem, i provariti i složiti. Kakva je trenutna situacija u muškom rukometnom klubu Osijek? Pa, ajmo ovako reći, samo kratko, rečenicu dvije, da se vratim unazad. Znači, u tom trenutku kad sam se vratio, ekipa je bila dobra i možda više osjećajima nego razumom, ne znajući kako to sve izgleda na terenu. Na terenu mislim kompletno klub. Sam mislio da možemo se boriti za, međutim, za prvo mjesto. Za povratak u elitni razred. Povratak u, niko ne može obećati da ćeš biti prvi. Međutim, u Premier Ligu, da. I to prvenstvo je prekinuto i u tom trenutku nismo baš bili blizu kako sam mislio da ćemo biti, da se sad ne zavaravamo. Međutim, ono što nam se ljetos desilo, otišlo nam je 9 igrača. Znači, rekli smo igračima da nikakve stipendije, naknade neće dobivati ovu godinu, da ćemo ovu godinu uzeti. Sad je počeo raditi onaj razum, jel, nakon srca. Ajmo prvo složiti klub. Odigrati ovu sezonu koju se znalo da će biti takva kakva je, prošarana COVID-om, da je teško biti ambiciozan i da možeš, ne znajući hoće li opće prvenstvo se ove godine odigra do kraja, pa ajmo onda svim tim mladim igračima koji su ostali, nek puno treniraju, nek vidimo ko od njih može, ako dođemo u priliku na neku višu razinu da kao klub i ekipa dođemo, nam poslužiti da može igrat.
znajući da tu još uvijek ima dovoljno kvalitetnih igrača da nećemo imati problema oko opstanka, da ćemo biti u nekoj zlatnoj sredini, hoće li to biti četvrto, peto, sedmo mjesto, u ovom trenutku je nevažno. Važnije je da posložimo klub, pa ako ćemo raditi neke bolje stvari, onda to radimo onako kako treba. Jel? Priprema se i klubska skupština, izbor. Tako, jednu smo održali u 10. mjesecu, neke ljude smo promijenili u izvršnom odboru, međutim, ostalo nam je visiti predsjednik i još neke stvari, jer je sadašnji predsjednik još ljetos najavio da više ne bi, međutim, ostao je tu s nama i hvala mu na tome dok nismo našli određene ljude koji će se u srijedu imamo u 19 sati skupštinu, tako da po meni je to jedan datum koji bi mogao označiti prekretnicu pozitivnu za muški rukomet i mislim da će to biti jedna dobra osječka priča. Evo, gospodin Kovačević, za kraj da se vratimo događanjima na svjetskom prvenstvu u Egiptu. U ovom trenutku i dalje igraju Argentina i Katar. Nadamo se da će Katar uspjeti pobijediti i time dati novu šansu Hrvatskoj. Već se po medijima, evo od subote, od poslije utakmice s Argentinom, kada je Lino Červar ponudio svoju ostavku, se špekulira o eventualnim nasljednicima. Da li će ta promjena donijeti nešto novog ako se ne promijeni nešto u sustavu funkcioniranja cijele te rukometne piramide muškog rukometa, da gledamo samo muški, iako ženski sad proživljava svoje najljepše dane, još uvijek je vruća i svježa prosinačka brončana medalja rukometašica sa Europskog prvenstva. Nadamo se da će ona se i oploditi i rezultirati pozitivnim pomacima u ženskom rukometu. Što treba, da li će samo izbornička promjena, ako do nje do uopće dođe, ako se Lino ne predomisli, ako predsjednik Saveza Grahovac, izvršni dopredsjednik Gobac, možda i nagovore Linu da ostane ili dovedu nekog drugog. Što će to značiti ako se sustav bolje ne posloži, ne profunkcionira? Jer potencijala očigledno imamo i među iskusnim, a pogotovo među mladim nadarenim igračima. Pa, ajmo reći ovako. Ekipu imamo dobro. Ekipu imamo. Znači, govorimo sad o budućnosti. Neovisno hoće li danas Katar pobijediti Argentinu, hoćemo li mi pobijediti Dansku i dokle ćemo dogurati. Znači, bili svjetski prvaci ili ispali s današnjim danom. Znači, ekipu imamo izuzetno, po meni, kvalitetno. Znači, spoj igrača koji još mogu igrati, kvalitetnih igrača, jedan određen broj godina i mladih, odličnih igrača. Ako ostane ovako kako je, da inače odstupi, ustraje u svoje ostavci, tko će doći? Kako će doći? Ne znam. Hoće li to nešto promijeniti? Ne znam. Previše je iskustva i za mene. Mi smo majstori improvizacije. Znači, moguće je da i tim putem krenemo dalje. Moguće. Improvizatorskim putem. Jel? A moguće je da ćemo shvatiti možda da bi trebali ipak početi malo slagati to pametnije i kvalitetnije, da nam se ne dese loši dan ili da imamo ovakvih stvari, a imamo dobru ekipu, da to ipak malo drugčije izgleda. Svjetlo na kraju tunela su, evo, kao što smo spomenuli, puno mladih igrača koji već igraju sezonu dvije ili tri na vrhunskim međunarodnim razinama, klubskim. Spomenuli smo od tog Martinovića, ostalih Šipića, igraju Lige prvaka, velike natjecanja, osvajali su već i srebrnu medalju na Evropskom prvenstvu. Znači, mladi, perspektivni, a već sa dovoljno iskustva i puno jakih utakmica u nogama i rukama. U pravu ste. Stvarno, subzirom kakva nam je Liga, koliko ulažemo u nju, to je nevjerojatno. To je nevjerojatno da mi imamo toliko mladih igrača koji doista uz neko iskustvo, znači Martinović, Šepetić isto nije prestar igrač, imamo tu jednog Šimo Ivića, trećeg desnog vanjskog, nema Stepančića koji isto tako još nije prestar, imamo Mandića na ljevom krilu koji isto mladečko, pa da ne pričamo, Jaganjac, Šarac, imamo našeg Kuduza koji ovaj puta nije pozvan, isto ljevi vanjski. Ante Kuduz, da.
najbolji Hrvat među strelcima u Europskoj ligi prvaka, znači, koji igra za Bukurešt. Pivoti osim Musa nisu prestari. Imamo doista ovaj razloga da možemo reći da rukomet sigurno, pa desi se i ovo najgore danas, ovaj neće ići uz dužno poštovanje košarkaškim putem, jel? Da smo nakon, ne znam, sjajnih rezultata imali, imamo i dalje vjerovatno još rupu ovaj, u reprezentaciji od 20 i ne znam 5 godina da nema medalje i nema ovaj kvalitetnog plasmana. Ja sam siguran da se to rukometu zbog tih svih mladih dečki koji dolaze neće desiti. Kogod bio izbornik. Evo, s tim željama i nadom ja se zahvaljujem gospodine Kovačeviću na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Cijenim gledatelji, mi idemo dalje. Za sam kraj emisije poslušajte mišljenja, razmišljanja, izjave trenera nogometnog kluba Osijek Nenada Bjelice na samom početku, na otvaranju drugog dijela natjecateljske sezone. Bjeloplavi su sjajno otvorili u 17. kolu, su na gostovanju u Zagrebu u Krančevićoj ulici s 3:0 pobjedili Lokomotivu, ostali na diobi prve pozicije sa zagrebačkim Dinamom. Pa poslušajte razmišljenja Nenada Bjelice nakon priprema i uoči evo ovog odlučujućeg raspleta na dva kolosijeka u prvenstvu prve Hrvatske nogometne lige i u Kupa Hrvatske. Pa poslušajte i pogledajte. Mi smo gromomčadi zadržali, nije tu bilo nekih velikih promjena, jedino nas je napustio Majstorović, svi ostali igrači su tu. Kao alternative Majstoroviću imamo tri igrača koja su već tu dugo vremena, Lončar, Karo i Guti, također mladi Barišić. Tako da ekipa je poznata, ekipa se zna, mislim da to neće biti nekakav veliki problem. Što se tiče hendikepa, pa mislim za sve isto, svi su imali pripreme koje su imali, neki još kraće. Ove četiri ekipe koje su igrale utorak, još praktički 2-3 dana kraće pripreme, neobične pripreme, morali smo se prilagoditi tim kratkim pripremama u svom planu i programu. Mislim da smo to dosta dobro napravili. Mislim da je ekipa spremna za početak, da bude u dobroj formi. Možda neće biti još ono fizički top, ali mislim da ćemo biti dovoljno dobri da ostvarimo pozitivan rezultat, odnosno pobjedu u Zagrebu. Što se tiče odgode utakmica zbog koronavirusa, nogometni klub Osijek je do sad odigrao sve utakmice prve Hrvatske nogometne lige. O tome trener Bjelica kaže. Mi ćemo se prilagođavati onako kako budu pravila ponašanja, tako ćemo se mi ponašati. Mi smo pokazali naš stav i na jesen što se tiče odgađanja utakmice, ali nismo htjeli odgoditi neke utakmice u kojima smo imali više zaraženih igrača nego što je bilo potrebno da bi se odgodila utakmica. Time pokazujemo svoj stav. Želimo igrati ukoliko imamo dovoljno igrača zdravih, želimo igrati utakmicu i na taj način pokazujemo svojim igračima da svima vjerujemo. Vjerujem da smo sa ova tri igrača još proširili kadar, tako da ova vjera u naše igrače je još veća i još moćnija, bi rekao. I to je što se tiče pet ili četiri zaražena ili ovoliko ili niko u samoizolaciji. To su odluke koje poštujemo i prilagođavat ćemo se. Što se tiče toga da nemamo odgođenih utakmice, pa vidite, neko će se pripremati kroz utakmice, neko će se pripremati kroz treninge. Mi već poslije Istre imamo engleski tjedan gdje igramo protiv Slavena isto kod kuće, pa opet sa Hajdukom, tako da vidit ćemo, iskoristit ćemo još sljedeći tjedan nakon Lokomotive da možda perfekcioniramo tu našu fizičku spremnost za ono što nas čeka i onda i sami imamo tri utakmice. Poslije toga dolazi kup već početkom trećeg mjeseca, tako da sigurno da smo možda u maloj prednosti, možemo otklanjati neke nedostatke kroz trening i možda dozirati treninge za razliku od drugih ekipa, ali vidjet ćemo, mislim. Teren je mjerilo svega i teren će pokazati koliko je to prednost. Svi su odradili sve treninge, znači Žaper, Pilj, Kleinheisler, Jugović, Bočkaj nisu propustili niti jedan trening, znači niko od njih. Ako su, znači,
da su sigurno na dobrom nivou fizičkom. Stvarno su dobro trenirani, ne samo što su bili na treningu, nego su bili vrlo, vrlo angažirani sa velikom voljom. Moram reći da smo imali čak i ponudu za Kleinheislera koji nije želio ići iz Osijeka. Dobro se tu osjeća, želi pokazati zašto je doveden u Osijeku i želi igrati bolje nego što je igrao jesenas, kad su ga stvarno ozljede bacali unatrag u nekoliko navrata. I time pokazuje da želi tu se boriti za ostvarenje naših ciljeva. Ali kažem, isto tako, i Pilj, i Jugović, i Vuković, i Žaper, svi stvarno lopa, svi su jako dobro trenirali i moram ih pohvaliti za sve ono što su odradili do sada. Sad to treba pokazati već na utakmicama, odnosno prva utakmica sutra. Na pitanje da usporedi uvjete u nogometnom klubu Osijek kada je odlazio prvi put kao igrač 1992. godine i drugi put kao igrač u Njemačku 2000. godine, Bjelica je odgovorio. Uz to komentirao je i učestale napise o tome da ga pozivaju između ostalog da bude izbornik reprezentacije Bosne i Hercegovine, Poljske ili da ode negdje dalje u inozemstvo. Dobro, uvjeti se nisu promijenili u smislu infrastruktura je slična, nema baš velike razlike u infrastrukturi. Za jednu godinu dana bi mogli pričati o puno boljim uvjetima za rad. Ono što je stabilno je financijska situacija u klubu. Pa ja, da sam imao ovakvu financijsku situaciju u klubu, možda nikad ne bi ni otišao iz Osijeka. Ali ne 2000. nego ni 92. kad sam otišao. Tako da, sve to lijepo biti u inozemstvu, ali ima to svoje onako otežavajuće stvari i nije uvijek lagano biti stranac. A ja sam stranac, od 92. godine sam ja stranac i 28 godina ili ne znam do 2018. kad sam se vratio u Hrvatsku, 26 godina uvijek moraš biti bolji od domaćih, to nije lagano. Nije se lagano nositi sa tim teretom i kao trener i kao igrač. Gdje ti može biti bolje nego kod kuće, tako da možda ne bi nikada ni otišao inozemstvo da sam mogao živjeti od svog rada na ovaj način kao sada. Pa dobro, interesa za naše igrače ima. Što se tiče stožernih igrača, odnosno igrača koji su iznijeli jesen, mislim da neće više biti nikakvih promjena i mislim da tu nijedan od naših igrača neće napustiti klub u ovome prelaznom roku. Može doći do nekih odlazaka ili definitivnih ili na posudbu igrača koji nisu, ili mlađih igrača ili igrača koji nisu igrali jesenas previše. Neke vraćati u život, nekima da šansu jer su mladi, a tu ne mogu dobiti dovoljno minuta. Vidjet ćemo, imamo stvarno još jako puno vremena, ali interes i hrvatskih i inozemnih klubova je velik, pa ćemo donositi odluke što se toga tiče. Isto tako što se tiče dolazaka, gledamo mogućnosti koje imamo, možda na ljevom beku gdje smo sad ostali na Mariju Jurčeviću, iako Mato Miloš može zatvoriti tu poziciju isto, puno puta u Speciji dok sam bio trener igrao na toj poziciji vrlo kvalitetno, ali volio bi tu dovesti jednog igrača i vidjet ćemo onda ukoliko bude odlazaka još nekoga, onda možda popuniti te pozicije. Tako da to je plan. Za sad na stoperskoj poziciji, iako sam dobio jedno 50 stopera, sam dobio onaj dan kad je Majstorović otišao, dobio sam na mail, želimo dati povjerenje ovim našim igračima koji su tu i vidjet ćemo i tu i u toj poziciji ukoliko nam bude potreba, možemo još reagirati, ali nije to sad planirano u ovom trenutku. Što se tiče, pa ja ne volim o tom puno pričati, toga stvarno dosta bilo i dok sam bio slobodan i sad dok sam trener Osijeka, ali puno puta sam rekao da želim uživati u svom poslu i novac nije isključivi razlog zašto ću negdje otići, da sam samo gledao novac, vjerojatno bi bio u nekim Emiratima ili Saudijskoj Arabiji ili Kini. Tako da to nije ono što mene pokreće. Pokreće me dobar projekat, povjerenje ljudi koje u Osijeku imam. Naravno da i taj čin da je Osijek mi dozvolio da dovedem sve svoje pomoćnike bio bitan razlog zašto sam ja došao u Osijek i što je financijski isto Osijekova ponuda bila više nego dobra. Tako da
nemam potrebe za odlaskom iz Osijeka na prvu ponudu, bez obzira koliko god me sva ova, ovo pisanje i ovaj pozivi me pune onako ponosom i stvarno da se interesiraju savezi drugih zemalja za tebe, to me čini ponosnim, ali neće to promijeniti ništa u mojoj odluci. Imam još 2,5 godine ugovor u Osijeku i vjerujem da ću ga odraditi do kraja. Sad nikad u nogometu se ne zna šta se može dogoditi. Želja svih navijača bijelo-plavih, ali i svih ostalih u osječkom nogometnom prvoligašu je osvajanje trofeja i to, ako je moguće, što prije, to bolje. Ja sam rekao prvog dana, znači kad smo bili na 8. mjestu, sam rekao da očekujem borbu za najviše ciljeve i to mogu samo danas ponoviti. Želja nam je Osijeku donijeti neku titulu. Vidjet ćemo da li će to biti moguće ove godine, sljedeće godine ili za 2 godine. Radimo naporno na tome, ali želimo se samo fokusirati na ovo što je pred nama, a to je utakmica s Lokomotivom. I sad pričati o jedna, dvije ili nijedna titula, mislim da nema smisla. Svi znam, to nam je velika želja, ali ne želim da nam to bude opterećenje i neki imperativ. Ne želim da to bude imperativ, pogotovo što je Osijek klub koji je u svojoj povijesti ima jednu titulu i stavljati dečkima taj teret na leđa ne želim. Neka uživaju svakoj utakmici i neko svakoj utakmici pokušaju dati svoj maksimum. Pa ćemo vidjeti da li će taj maksimum biti dovoljan da se nešto osvoji. Ali ja od njih očekujem samo da daju svakoj utakmici svoj maksimum i da ih poboljšavamo iz dana u dan i da na kraju sezone možemo reći ova ekipa je bolja nego što je bila kad je Bjelica došao. To mi je cilj. Vidjet ćemo, kažem, nekad je nerealno očekivati neke stvari, zato, kažem, moj zadatak kao trener je da dovedem svoju ekipu na maksimum onoga što oni mogu pružiti. Vidjet ćemo da će taj maksimum biti dovoljen. Nadam se da hoće, barem za jednu titulu. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Cijenili gledatelji Osječke televizije, evo poslušali ste i pogledali trenera Osječkog nogometnog prvoligaša Nenada Bjelicu sa njegovim razmišljenjima, željama i poznatim ambicijama. Ja bih samo zamolio kolege iz režije da pogledamo još i stanje na prvenstvenoj ljestvici prve HNL nakon 17. kola nepotpunog kola, odnosno nepotpunog dosadašnjeg dijela prvenstva. U vrhu je dalje Dinamo i Osijek sa po 36 bodova. Dinamo ima susjed manje. Treća je Gorica sa 30 bodova i susjeto manje. Četvrta Rijeka 23 boda i 4 susjeta manje. Peti je Hajduk sa 20 bodova, 2 susjeta manje i novim talijanskim trenerom. Šesti je Slaven Belupo sa 17 bodova i susjeto manje. Sedmi Varaždin sa 15 bodova i pri dnu su Šibenik sa 13 bodova, 2 susjeta manje. Istra koja se uspjela, ima također 13 bodova, 3 susjeta manje, i Lokomotiva koja je potonula na samo dno sa 12 bodova i 2 susjeta manje. I podsjetimo da sada Osječke bijelo-plave predstoji u tjedan dana 3 susjeta, 3 domaća susjeta. Već u subotu 30. siječnja gost gradskog vrta je Pulska Istra. Onda u utorak 2. veljače je gost Osijekov Slaven Belupo i zatim treća uzastopna domaća utakmica, a to je 6. veljače u gradskom vrtu gostuje Splitski Hajduk. Puno sreće Nenadu Bjelici i njegovim osječkim bijeloplavima. Poštovani gledatelji, bilo je sve u večerašnjem Sportikosu. Hvala za pozornost. Vidimo se sljedeći ponedjeljak u novom izdanju Sportikosa u isto vrijeme na istom sportskom terenu. Budite s nama i do tada ostanite svakako uz program Osječke televizije. We'll be right back.